Prije mjesec dana sam imao ovu izložbu isti postavu u Franjevačkoj galeriji na Širokom Brijegu. Ovdje se radi o isto 10 skulpturalnih kompozicija koji su biti koncept je postaje pod križnim putem. Koncept bila sama materija, odnos figure, prostora, među prostora, teksturalnih vrijednosti i u biti oko toga sam se najviše zanimao. Ali naravno, samo to neko htjenje da se to u biti uradi, ljudi to gledaju na neki drugi način i u biti dođe ta možda bezlično sami figura da oni nemaju crte lica i ostalo. Ovdje je radio ovih 10 postaja i prizora omatajući konac oko žičane strukture i zakrilio je svaku svojevrsno, kako ja doživljavam, aurom od konca. Ima u tome dosta simbolike, kao da je u pitanju svjetlost ili kao da tim pokrovima želi zaštititi tu priču i ispriječiti nestanak vjerovanja u istinske vrijednosti.